Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nebeski stvoče čovjekov, što rediš sam vasionu, zapovjedaš i izlaze iz krila zemlje, gmaz i zvir. Na nalog tvoj oživljuju, golemog tijela stvorovi, da služe tvojim slugama, dok bude teklo vremena. Pokori svaku požudu, što silom na nas udara, ilu srce se uvlači, ilu krv već nam prelazi. Daj dar nam svete radosti, daj pomoć svoje milosti, razlomi grijeha okove, poveži mira vezove, podijeli oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom. Amen. Veliki gospodin, Bog naš nad svim bozima, hvalite ime gospodnje, hvalite sluge gospodnje, koji u domu gospodnjem stojite, u predvorima doma Boga našega. Hvalite gospodina jer dobar je gospodin, pjevajte imenu njegovu jer je ljupko, jer gospodin sebi odabra Jakova, Izraela za dragu svojinu. Znaden da je velik gospodin, da je gospodin naš nad svim bozima, što god se gospodinu svidi, to čini na nebu i na zemlji, na moru i u bezdanima. Oblake diže s kraja zemlje, stvara kiše i munje, vjetar izvodi iz krovišta njegovih. On Egiptu pobi prvorođence, ljude i stoku podjednako. On učini znamenja i čudesa usred tebe, Egipte, protiv faraona i svi slugu njegovih. On pobi narode mnoge i pogubi kraljeve moćne, Sihona, kralja Amorejskog, i Oga, kralja Bašanskog, i sva kraljestva Kananska, i dade njihovu zemlju u baštinu Izraelu narodu svom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Veliki gospodin, Bog naš nad svim bozima, dome Izraelo, gospodina blagosivljaj, pjevajte imenu njegovu, jer je ljupko. Ime tvoje, gospodine, ostaje dovijeka i spomenate, gospodine, od koljena do koljena, jer gospodin štiti narod svoj, slugama svojim on je milostiv. Kumiri poganski, srebro i zlato, ljudski su ruku djelo, usta imaju, a ne govore, oči imaju, a ne vide, uši imaju, a ne čuju, i nema daha u ustima njihovim. Takvi su i oni koji ih napraviše, i svi koji se u njih uzdaju. Dome Izraelov, gospodina blagosivljaj. Dome Aronov, gospodina blagosivljaj. Dome Levijev, gospodina blagosivljaj. Štovatelji gospodnji, gospodina blagosivljajte. Blagoslovljen sa Siona gospodin, koji prebiva u Jeruzalemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Dome Izraelov, gospodina blagosivljaj, pjevajte imenu njegovu jer je ljupko. Svi će narodi doći klanjati se pred tobom, gospodine. Velika su i čudesna djela tvoja, gospodine Bože svevladaru. Pravedni su i istiniti putovi tvoji, kralju naroda. Tko da te se ne boji, gospodine, tko da ne slavi ime tvoje, ti si jedini svet. I zato svi će narodi doći i klanjati se pred tobom, jer se očitovahu pravedna djela tvoja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Svi će narodi doći i klanjati se pred tobom, gospodine. Kako čitanje s poslanice svetoga Jakova, braćo moja, pravom radošću smatrajte kad upadnete u razne kušnje, znajući da prokušanost vaše vjere rađa postojanošću, ali neka postojanost bude na djelu savršena, da budete savršeni i potpuni, bez ikakva nedostatka. Krist nas je ljubio i oprao na svojom krvlju. Krist nas je ljubio i oprao na svojom krvlju i učini nas Bogu kraljestvom i svećenicima, svojom krvlju. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Krist nas je ljubio i oprao na svojom krvlju.
Gospodin prihvati nas, sluge svoje, spomenuši se dobrote svoje. Veliča duša moja gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Glade napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin prihvati nas, sluge svoje, spomenuši se dobrote svoje. Upravimo svoju prošnju gospodinu Isusu, koga je Otac zbog našeg grijeha predao, radi našeg opravdanja uskrisio, te mu uskliknimo, smiluj se gospodine narodu svome. Usliši gospodine prošnje koje ti upravljamo i oprosti grijehe nama, koji ti ih priznajemo, daj nam oproštenje i mir. Smiluj se gospodine narodu svome. Po apostolu si rekao, gdje se umnožio grijeh, nadmoćno izobilova milost. Oprosti nam sve naše grijehe. Smiluj se gospodine narodu svome. Mnogo sagriješi smo gospodine, na tvoje neizmjerno milosrđe ispovjedamo. Obrati nas i bit ćemo obraćeni. Smiluj se gospodine narodu svome. Spasi gospodine narod svoj od grijeha njegovih i neka ti u svemu omili. Smiluj se gospodine narodu svome. Vrata si raja otvorio razbojniku koji te je priznao spasiteljem. Ne zatvori rajska vrata našim dragim pokojnicima. Smiluj se gospodine narodu svome. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine, Oče sveti, ti si htio da Krist, tvoj sin, bude cijena našeg spasenja. Daj nam tako živjeti da, pridružiši se njegovoj muci, uzmognemo zadobiti snagu njegova uskrsnuća, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo gospodina. Bogu hvala.